Stalni rast cijena nafte na svjetskom tržištu, pa tako i u Hrvatskoj, posljednjih je nekoliko godina predstavljao veliko opterećenje za džepove građana. Probijanjem psihološke granice od 10 kuna po litri goriva ono je postalo još i veće. Međutim, u zadnje vrijeme svjedočimo smanjenju cijena naftnih derivata koje će svakako doprinijeti olakšanju kućnih budžeta. Da je svaka kuna važna, slažu se i građani. U svakom slučaju uštedu. Malu uštedu koja pomogne kućnom budžetu. Više novaca u budžet kući. Jednom mjesečno točimo, prošli put smo osjetili da je jeftinije. U svakom slučaju, ono, dobra je stvar, ali osjetit će se na duže relacije. Velike uštede u poslovanju do sada su primijetili i autoprijevoznici, koji, ukoliko se nastavi pad cijena, najavljuju i smanjenje cijena svojih usluga. 5 kombija ušteda je po rezervaru preko 100 kuna. Tako da rečemo, svako točenje, jedno točenje, to je nekih 500 kuna, to je jako velika ušteda, rečemo naše cijene, sami naših usluga, kako su niske i kako su pale, svaka lipa pojeftinjenja jako dobro doće. Što je jeftinije gorivo, normalno da će biti naše usluge ići sa cijenom dole. S obzirom na kretanje cijena na svjetskom tržištu, stručnjaci najavljaju i daljnji pad cijena goriva u Hrvatskoj. Prema procjenama svjetskih analitičara i stručnjaka koji se bave cijenama nafte na svjetskim tržištima, ove godine nafta bi trebala se kretati između 50 i 60 dolara. Neke procjene govore čak i niže od toga. Samim time to bi trebalo značiti i smanjenje naftnih derivata u Hrvatskoj, s obzirom na to da je nafta je roba kao i svaka druga. Bez obzira na to što hrvatske kompanije nabavljaju naftu i na takozvanom mediteranskom tržištu, trend je takav da bi pad trebao se nastaviti idućih tjedana. Kako se povećanje cijena hrane opravdavalo upravo visokim cijenama goriva, građani sada realno očekuju smanjenje cijena barem osnovnih prehrambenih namirnica. Prema predviđanjima portala Cijene goriva info, do pada cijena bi trebalo doći, ali ne u kratkom roku. Udio goriva u cijenama, konačnim cijenama, nije velik, barem tako tvrde stručnjaci. Međutim, pad će se dogoditi, ne odmah, nego kasnije, jer tržište će samim time te cijene regulirati. U ovim trenucima tvrtke, mali i srednji poduzetnici će iskoristiti, vrlo vjerojatno će iskoristiti ove niske cijene energenata da popune rupe i minuse koje su nakupili prijašnjih godina. Kada to naprave, kada svoje poslovanje stabiliziraju, onda će se krenuti, da bi bili konkurentni naravno, krenuti će i sa padom cijena svojih konačnih proizvoda. Bilo da je riječ o hrani, o odjeći itd. Znači, sve što je uključeno u prijevoz, dugoročno bi trebalo pasti. Smanjenje cijena goriva olakšanje je za kućne budžete. Ukoliko se ono odrazi i na ostale cijene u ovim gospodarski teškim vremenima, građanima će zasigurno donijeti brojne uštede i olakšanje svakodnevice.